Bok, ja sam Matija, profesionalni barista i danas ću vam pokazati kako napraviti savršenu mliječnu pjenu na Philips LatteGov aparatu. LatteGov je jednostavan sustav u dva dijela koji na jedan dodir miješa vrući zrak i mlijeko, čime dobijemo kremastu pjenu odgovarajuće teksture. Za mliječnu pjenu potrebno nam je mlijeko koje sadrži barem 2,8% mliječne masti koje je prethodno stajalo u hladnjaku, te LatteGov sustav koji sve odradi u jednom dodiru. Philips LatteGov aparat doista je jedinstven, a odlikuje ga jednostavnost, brzina i učinkovitost.